Premijer Duško Marković kaže da je razočaravajuće sve ono što se u Crnoj Gori dešavalo nakon usvajanja zakona o slobodi vjeroispovijesti. Nakon svega, za njega je dijalog na ovu temu neupitan. Ja ću već u ovih nekoliko dana, možda i do kraja nedelje, zvanično se obratiti mitropolitu za nastavak našeg razgovora. Rekao bih o onim pitanjima koja se ne razumiju ili o strahovima koji postoje povodom toga zakona. Da o tim strahovima i zabludama razgovaramo i da je država spremna da da garancije da nema razloga za te strahove i te zablude. I naravno da kroz implementaciju zakona zajednički obezbijedimo njegovu valjanu primjenu kako bi Mitropolija Crnogorska kao vjerska zajednica bila sigurna u svoju poziciju, kako bi sveštenici bili obezbijeđeni, a vjerska prava građana bila obezbijeđena. Predsjednik vlade je ipak decidan da zakon neće biti povučen, ali i da je legitimno da se neka rješenja osporavaju u predviđenoj proceduri. Vlada ne može da povuče zakon i on je u pravnom životu. Ona strana koja je nezadovoljna rješenjima toga zakona može da ga ospori u cijelosti ili u pojedinim normama. Kako se to radi? To se radi kroz predlog za ocjenu ustavnosti zakona u cjelini ili u pojedinim njegovim normama. Ili na drugi način u parlamentu. Neka politička većina, neka poslanički klub. Evo, jutro sam čuo da je mitropolit imao i konsultacije sa opozicionim predstavnicima na Cetinju. Mogu pokrenuti amandmane na izmjene tog zakona ili stavljanje toga zakona van snage i nošenje novoga. Ali to mora biti u parlamentarnoj proceduri. Marković nema dilemu ni sa kim će vladini predstavnici razgovarati o spornom aktu. O unutrašnjim pitanjima predsjednik crnogorske vlade i vlada će razgovarati sa akterima unutar Crne Gore. O tome ne može niti će odlučivati ni jedan predsjednik, pa i ni predsjednik Srbije. Dakle, za nas je legitimna adresa za razgovor na ovom pitanju Mitropolija Crnogorsko-Primorska, odnosno Mitropolit Crnogorsko-Primorski ili njegovi saradnici i sveštenici koje je on opredijeli za taj razgovor. Premijer ocjenjuje da Mitropolija Crnogorsko-Primorska želi da bude izvan pravnog sistema Crne Gore, te da su litije bile pritisak na vladu. Vjeruje i da je razlog što još nije podnijeta inicijativa za ocjenu ustavnosti to što ga je, kako kaže Venecijanska komisija, ocjenila kao zadovoljavajući. Kao najdrastičnije i najbrutalnije ipak vidi pritiske koji dolaze iz Srbije, oličene i kroz paljenje zastave na ambasadi u Beogradu. Nije to bio pokušaj, nego je to bilo paljenje crnogorske zastave i to je jedan jasan odnos prema državi Crnoj Gori i njenom suverenom pravu, kao što sam rekao, da odlučuje o unutrašnjim pitanjima. Zato premijer trenutne odnose Srbije i Crne Gore vidi kao najlošije od obnove nezavisnosti, ali ne zaslugom Crne Gore. Srbija nema prostora da se miješa u naša unutrašnja pitanja i zavisnosti. Kako će se u odnosu na to odrediti, tako će se i razvijati naši budući odnosi. Marković vjeruje da će preovladati razum kod mitropolije i njenog sveštenstva i da neće podleći političkom uticaju i biti iskorišćeni u predizborne svrhe, jer ovo nije samo pitanje zakona, već ukupnih društvenih i političkih odnosa u zemlji.